Dobrodošli, dragi učenici 9. razreda. Danas ćemo nastaviti iz matematike ono što smo stali na prethodnom času. Tema je statistika i vjerojatnoća, a današnja nastavna jedinica je srednja vrijednost, moda i medijana. Računanje srednje vrijednosti predstavlja jedan od najčešće primjenjivanih statističkih postupaka koje koristimo kako bismo kratko i jasno prikazali određeni skup podataka. Računanjem srednje vrijednosti cijeli skup podataka zamjenjujemo jednom vrijednošću za koju smatramo da ga dobro reprezentira, te stoga moramo biti jako pažljivi prilikom odabira prikladne mjere srednje vrijednosti. Sad postoje, kao što smo rekli, aritmetička sredina, moda i medijana. Mi ćemo da radimo samo ove tri, pošto ste na nivou niže srednje škole. Aritmetička sredina predstavlja jednu od najčešće korištenih mjera srednjih vrijednosti. Ona se smatra najboljim pokazateljem prave vrijednosti mjerenja. I jedina je vrijednost koju je opravdano koristiti u složenijim obradama podataka. Aritmetička sredina, ili prosek, kako je nazivaju, određuje se kao količnik zbira svih vrijednosti u nekom skupu i ukupnog broja opažanja. To bi recimo bilo, znači x srednja vrijednost ili aritmetička sredina jednaka je količniku zbira svih vrijednosti sa ukupnim brojem članova koje posmatramo, odnosno broj rezultata. Medijana. Vjerojatno ste čuli za medijanu. To je vrijednost one jedinice skupa koja se u nizu vrijednosti poređenih po veličini nalazi tačno u sredini i dijeli niz vrijednosti na dva jednaka dijela. Postavlja se pitanje šta ako niz ima param broj članova, a šta ako niz ima neparan broj članova. Kod neparnog broja članova onda je to lakše, to je broj u sredini, odnosno ako je broj jedinica neparan, medijana je vrijednost koja se u uređenom nizu nalazi na rednom broju n plus 1 kroz 2. Znači, to je tačno ona vrijednost, odnosno ona opažanje koje se nalazi na sredini. Prema tome, medijana jednaka je x, znači vrijednost na sredini. Ako je broj jedinica paran broj, onda se medijana nalazi na taj način kao poluzbir vrijednosti promjenljive na narednom broju. Znači, medijana će biti u stvari aritmetička sredina vrednosti xr i sljedećeg broja xr plus 1. Moda, to se koristi, kao što znate, često kod nas, znači moda nešto što se najčešće koristi. Tako. Moda je vrijednost one jedinice skupa koja ima najveću učestanost pojavljivanja u statističkom nizu. Znači ona vrednost koja se najviše ponavlja. Niz može imati jednu, dvije ili više dominantnih vrijednosti, ali isto tako postoji nizovi bez moda. Niz u kojima su sve jedinice međusobno različite, nema modu. E sad ćemo da pokažemo uz pomoć jednog primjera da na neki način odredimo aritmetičku sredinu, odnosno prosjek, da odredimo modu i medijanu. Imamo jedan niz brojeva koji broji 15 članova, kao što vidite. Znači 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8. Kao što vidimo ovdje imamo 15 članova. E sad, kako ćemo naći prosjek, odnosno aritmetičku sredinu? Kao što smo malo prije naveli u prethodnoj formuli, x srednje je u stvari količnik zbira svih brojeva. Imamo 15 članova kroz 15. Prema tome, taj zbir je 6 kroz 15. Prema tome, srednja vrednost, odnosno aritmetička sredina ovih brojeva je prema našem računu 4,4. E sada postavlja se pitanje koja će biti moda, odnosno medijana. Pošto imamo 15 članova, onda, kako smo malo prije naveli u definiciji, medijana će biti onaj broj koji se nalazi na 8. mjestu. Prema tome, kod nas je broj 4.
A moda će biti broj koji se najčešće ponavlja. U ovom slučaju imamo broj koji se najčešće ponavlja, je broj 4. Prema tome, moda i medijana imaju vrednost broj 4. Što se tiče domaćeg zadatka, znači imate na strani 257. i to zadatak 8. i 9. Hvala vam.